a samim tim i javnost, trebali imati uvid u sve dostavljene prijedloge, mišljenje i primjedbe na nacrt proračuna, a gradonačelnik bi se trebao pismeno ili usmeno očitovati o istima. Tako bi bila dobra praksa i iskorak prema transparentnosti koja bi pomogla građanima da razumiju i sudjeluju u odlučivanju o političkim i ekonomskim odlukama koje utječu na njihovu svakodnevicu, povećaju kontrolu i time utječu na odgovornost vlasti prema građanima, pomognu u suzbijanju korupcije i postizanju veće učinkovitosti javnih usluga. Ukratko ću upoznati javnost o prijedlozima i amandmanima koje je Klub vijećnika HDZ-a 1990 uputio na nacrt proračuna za 2021. godinu, a koji su, kako sam navela, od kojih su, kako sam navela, samo dva prihvaćena. Usvajanje pravila i kriterije raspodjele tekućih transfera iz nacrta proračuna grada Širokog Brijega za 2021. godinu u cilju dosljedne primjene pravičnosti i transparentnosti dodjele proračunskih sredstava, a isplate vršiti temeljem javnog poziva i valjane dokumentacije. Sufinanciranje boravka djece u svim vrtićima u Širokom Brijegu za svaki mjesec u godini u iznosu od 50% cijene vrtića, te osiguranje jednokratnih novčanih naknada za onu djecu do 6. godine koja ne pohađaju vrtiće. Hitno uvođenje evidencije o relacijama kretanja, o stanju početne i završne kilometraže za vozila u vlasništvu grada Širokog Brijega. Ukidanje dužnosničkog dodatka u iznosu od 600 maraka mjesečno za gradonačelnika te 300 maraka mjesečno za predsjednika gradskog vijeća. Osiguranje naplate prihoda po osnovu komunalne naknade na depozitni račun grada Širokog Brijega. Asfaltiranje Vinkovačke ulice koja se spaja sa ulicom Herceg Stjepana u naselju Kuringaj u Širokom Brijegu. Izgradnja prometnice Trn-Belušine-Mokro, postavljanje rasvjete uz Grabovinu, sanacija prometnice Zavoja kod gradske mrtvačnice, uređenje dionice puta koja vodi do osnovne škole Trn, postavljanje nogostupa, uspornika, saniranje udubljenja na tom putu i drugo. Postavljanje neotkrivenih autobusnih stajališta u mjesnim zajednicama na području grada Širokog Brijega. Konačni početak uređenja prostora duhanske stanice. Implementacija digitalne baze lokalnih poljoprivrednih proizvođača na službenim stranicama grada Širokog Brijega. Dovršetak projekta izgradnje treće trake Kočerin-Vranić. Implementacija besplatnog pristupa internetu na području grada Širokog Brijega. Hitna izrada demografske strategije grada Širokog Brijega. Povećanje naknade za svako novorođeno dijete u Širokom Brijegu sa 500 na 1000 maraka, za drugo dijete 2000 maraka, treće i svako iduće 3000 maraka. Sufinanciranje prehrane učenika u svim osnovnim i srednjim školama na području grada Širokog Brijega. Uređenje središta grada Penaviće kuće i uređenje zapadnog ulaza u grad Soptine kuće. Izgradnja prilaza u javnim institucijama za osobe sa invaliditetom na području grada Širokog Brijega te prilagodba nogostupa i ulica za kretanje osoba sa invaliditetom. Ukidanje poreza na tvrtku, analiza naknade za opće korisne funkcije šuma na području Širokog Brijega, umanjenje stavke u proračun usluge reprezentacije sa 55.000 maraka na 35.000 maraka, izdvajanje 10.000 maraka iz proračuna za volontiranje, formiranje proračuna za mlade u iznosu od 10.000 maraka, smanjenje stavke u proračunu usluge medija za 10.000 maraka, a koji iznos bi se uvrstio u novu stavku rashoda, izrada stručnog elaborata sa Eko udrugom Crnašnica za zaštitu vrela Crnašnice.
jednokratna godišnja novčana potpora božićnica u iznosu od 100 maraka uz prethodno objavljivanje javnog poziva za svaku nezaposlenu osobu na području Širokog Brijega. Subvencija za veterinarsku stanicu u iznosu od 65.000 maraka. Poribljavanje toka lištice sa autohtonom potočnom pastrvom 7.000 maraka iz proračuna. Umanjenje putnih troškova u Bosni i Hercegovini i inozemstvu za iznos od 7.000 maraka. Također ističem kako je potrebno da se prijedlog proračuna uskladi sa aktualnom strategijom razvitka grada Širokog Brijega. Naime, od 50 projekata koji su u operativnom planu razvitka grada trebali biti okončani do 2020. godine, niti polovica nije realizirana. Primjerice, spomenutim planom je bilo predviđeno da će se kružni tok na Lisama izgraditi do 2020. godine i da će grad u tu svrhu uložiti 200.000 maraka. Svi znamo da kružni tok nije napravljen i evo sada u prijedlogu proračuna za 2021. godinu imamo predviđeno izdvajanje od 100.000 maraka za kružni tok. Zanima me koliko će uistinu koštati izgradnja kružnog toka na Lisama i kada će se taj projekat završiti. Hvala. Hvala. A što se tiče ovih amandmana, evo upravo ovo sad što ste čuli. Ja bih volio vidjeti, ima li dovoljna podučena crta, koliko to i kako to implementirati. Ja mogu reći samo da je i ovaj proračun i svi dosadašnji proračun realan proračun. Na osnovu podataka iz prethodne godine i perioda. Ovo spisak želja, imam ja na ovo još koliko god hoćete tih želja i potreba što se tiče Širokog Brijega. Ali jednostavno nema se mogućnosti. A nije istina da su samo dva, ovdje pola u stvari nemaju elemente amandmana, ovo što je sad čitano ovdje. Pola nisu amandmana, to su spisak, rekao sam želja. Spisak želja, ništa drugo, to nije. A što se tiče proračuna, 50% ovih naslova vaših koji ste i gospodin Ravić i njegov svoje stranke republikanske i stranke HDZ 1990 je sadržano u proču. 50% je toga sadržano u proču. Nije na osnovima kako ste vi čitali, jednostavno nemoguće, ne smijemo sebi pustiti u nekakve naslove, da ako bi tako radili, onda bi svaki vijećnik, svaki predsjednik mjesne zajednice imao jedan spisak od 20 naslova i uvrstio ih, a da ih uvrstio u proračun koji se neće moći realizirati. Tako da, apsolutno mislim da nema potrebe, nema logike ovi prijedlozi. Ja sam sa svojom službom analizirao ove prijedloge i nije istina da dobili ste, evo, ljudi materijalima, to je što smo dobili, to je od vas. Nekakvih velikih prijedloga nije ni bilo. Pa se vidi iz naših prijedloga da ste recimo umanjili prihode za jedno 500.000 ili više čak, i više, a povećali ste rashode za milijun i pol, da ne, sad kad bi zbrojili ovo sve što je ovdje gospođa Antonija počitala, to bi bilo i preko 2 miliona, to bi bio raspad sustava. Raspad kompleta sustava. Jednostavno, ne znam šta bi znači, možemo mi staviti proračun, staviti na ovu stranu prihodovnu nekakvih, da će biti grantova od ovoga, od onoga, ali tako je to nerealno. I onda ćemo na kraju pitat ćemo zašto se nije uradilo ovo, zašto nije ono i tako dalje. Tako da, mislim da, ja osobno, a evo i moje službe, da vodimo dosta realnu politiku, tu sad postavlja se pitanje, ovo se spominje se, nekakve službe koje bi trebale kontrolirati službe. Imaju revizije i revizorske kuće i koje su
u sklopu sustava kompletne ove federacije i Bosne i Hercegovine kontroliraju na svoj način, a sad bi mi trebali osnovati nekakvu službu koja bi sve to kontrolirala. To mi ne posjeća na neka bivša vremena, bi se ono, ajde osnovi komisiju, komitet osnovi komisiju, jedna šta kaže komitet i to tako će biti, nekoga treba strpati u zatvor, strpati ga u zatvor i mnogi su i robija za to. Pa ja sam imao gledati neki dan tamo na čim nekim portalima gdje su na osnovu tamo pisanja pojedinaca, da ne kažem neka nekako je pisanja, pozivana na lice, obitelji, i na kuću, na imovinu, na konstruiraju se koje kakve tamo imovina i da sam da ima ovo, ima ono i tako dalje. Da ima trunke, istine o tom ja bi na meni snimio. Tako da ja ću evo završiti, što se tiče proračuna, ja predlažem da se usvoji u predloženoj formi i iznosu, a ovo ostalo što smo, rekao sam, nešto smo uvažili, a nešto je sadržano već dosta je toga sadržano u proračunu, tako da više nismo mogli. Hvala lijepa. Imali smo priliku ovdje slušati o raznim amandmanima, većina njih nije konstruktivna, navedene su, ne bih ja rekao da je to lista želja, nego to je spisak lijepih želja. Svi mi znamo što ne valja, što treba popraviti. I to niko ne spori, međutim treba pronaći neki izvor financiranja. U većini tih amandmana nije naveden izvor financiranja. Što se tiče, možemo mi sastaviti, kažete to odavno datira, sastavlja se odavno, tako isto imamo u slučaju za mjesnu zajednicu Desna obala. Drago mi je da se svi brinete za to. Međutim, Antonija je navela amandman za asfaltiranje Vinkovačke ulice. Pa ja moram istaknuti kako već postoji inicijativa mještana Vinkovačke ulice, a mjesna zajednica u suradnji sa gradskim službama radi na rješavanju tog problema. Međutim, tu postoji problem imovinsko-pravnih odnosa. Pa tako ne vidim razlog raditi amandman za tu ulicu kada još ne znam će to raditi sada ili za dvije ili za tri godine. Kada je se krenulo o raspravi, kaže mjesna zajednica Desna, mislim da je kolega Grbeš dobacio nula konvertibilnih maraka. Znači navedeno je da u proračunu je sintetički konto i navedeno je ukupan iznos, a specifična je situacija na mjesnoj zajednici Desna obala jer je to gradsko područje, dosta projekata se radi direktno koje financira grad, ali manje koji idu financirano preko mjesne zajednice. Međutim, ima je projekata gdje nakon incentive mještana Desne obale, da je incentive upućena prema gradu i odobrena su nam sredstva. Hvala. Hvala lijepa, gospodin Pinjuk. Dobar dan, lijep pozdrav svima. Evo ja bih se osvrnuo isto na ovu priču o mjesnim zajednicama, pošto je gospodin Vijećnik Ravić počeo s tim da ukažem da koliko se mare o mjesnim zajednicama, tri mjesne zajednice uopće nemaju ni vijećnike, ni predsjednike mjesnih zajednica, pa samim tim ne trebaju ni očekivati neke prihode ili rashode da će se povećavati ili smanjivati. Druga stvar, bili amandmani, spisak želja, kako god vi to nazivate, najviše me žalosti što se odbija uporno povećanje dodataka za novorođenu djecu. Logično je ako ćemo nekome dati da ćemo morati nekog otkinuti. Evo, predsjednik je rekao da udruge nisu dužne nama dostaviti pravdati račune. Isto tako mi nismo dužni njima davati iznose koliko dajemo. Umanjimo iznose, daćemo za novorođenu djecu. Druga stvar, majke blizanaca i trojki na porodiljnom dopustu znači imaju jednak znači prihod kao i ona koja je rodila jedno dijete. Imati dva anđela, jedno nije jednako. Duplo je veća sreća imati dva, ali isto tako je duplo veća obaveza i psihološka strana i financijska i sve. Znači, te stvari morat ćemo malo pogurati ako ikako moguće. Hvala lijepo.